još jednom uz riječi čestitke na ovim zaista sjajnim vijestima. Želio bih zamoliti predsjednika vlade, gospodina Andreja Plenkovića, da se skupu obrati sa biranjem riječi i porukama. Hvala lijepo, izvolite, gospodine predsjedniče. Hvala lijepa, Gordane, drage Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, kolege članice i članovi vlade i izaslanstva. Drago mi je da je sa nama ovdje i zastupnik u Bundestagu, gospodin Juratović, koji posebno pozdravljam, našu zastupnicu u Europskom parlamentu, Željanu Zovko, koja također ima razgovore u Bundestagu ovdje. Pozdravljam i gospodina monsignora Eterovića, koji je sa nama. Drago mi je da je još tu, vidiš kako god da on ima dulji mandat nego ti to dostavljamo. Zvonko, drago mi je da ste i vi ovdje. Pozdravljam vas sve, Veselka, člana našega odbora u Hrvatskom saboru i sve vas koji ste se okupili ovdje u Hrvatskom veleposlanstvu, Hrvatskoj kući, koja ima za cilj da vibrira poveznica Hrvata koji žive u Njemačkoj sa domovinom. Čestitam vam svima Dan državnosti, čestitam i Dan Hrvatske vojske, Hrvatske kopnene vojske i naravno 30. obljetnicu međunarodnog priznanja Republike Hrvatske. Sve su to događaji koji su vezani na ono što se zbivalo ili 90. ili 92. A mi smo ih, evo, prema riječima i Gordana i Zdravka, prelili u jednu konkretnu nadgradnju u ovom našem vremenu 2022. i sa današnjim susretom sa kancelarom Scholzom, ali i sa ovim sjajnim vijestima iz Europske komisije, Europske središnje banke o ispunjavanju kriterija koji su zaista bili zahtjevni, na kojima smo dugo radili i provodili strategiju za uvođenje eura od 2018. pa do danas, pune 4 godine preciznog rada na reformama, na odgovornom upravljanju javnih financija, na smanjivanju javnog duga, na onoj promjeni trenda odlaska iz vječnog proračunskog manjka u čak proračunski višak ili tu suficit do korone pa do dizanja Hrvatske na investicijski kreditni rejting, neki dan kompletnog izlaska iz makroekonomskih neravnoteža, a sve to u vremenu kriza bez presedana. I kriza COVID-19 i sada posljedica ove brutalne ruske agresije na Ukrajinu, na članicu Ujedinjenih naroda, na kršenje svih normi međunarodnog prava, svih načela na međunarodnog poretka uopće koje dijelimo i koja za posljedicu ima ne samo tragediju ukrajinskog naroda, jer ono što Rusija želi negirati identitet Ukrajinaca. Nama je nešto poznata ta situacija prije 30 godina, pa imamo brži proces i shvaćanja i razumijevanja i reakcije nego mnogi drugi, ali isto tako ta agresija ima velike posljedice na cijeli svijet. Vidite što se dogodilo sa velikim i brzim rastom cijena energenata, cijena sirovina, cijena građevinskog materijala, cijena hrane, inflatornih pritisaka i općenito jednog kriznog upravljanja ne samo na nacionalnoj, europskoj, nego na svjetskoj razini. I činjenica je da će ta situacija trajati. To nije nešto što je neki kratki hir ili trend, to je proces s kojim ćemo se morati naučiti živjeti, promijeniti neke navike, osigurati energetsku sigurnost i neovisnost na druge načine i sve to vodeći računa o temeljnim strateškim nacionalnim interesima i izbjegavajući društveno raspuknuće, kako ja volim reći, ili socijalnu frakturu, jer važno je u krizama zadržati sve na oku. Važno je da radnici imaju posao i plaću, važno je da naše kompanije premoste ove krize i ostanu na nogama, važno je da egzistencije naših obitelji ne dođu u pitanje. I to su načela kojima smo se vodili u našem djelovanju proteklih godina i kojima se vodimo i danas. A to govorim posebno imajući na umu činjenicu da u Njemačkoj živi oko 500.000 Hrvata, što hrvatskih, što njemačkih državljana, što Hrvata porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Svih vas koji osjećate hrvatsko srce, hrvatsku domovinu, koji dolazite u Hrvatsku, koji podupirete vaše obitelji, vaše rođake, investirate u Hrvatsku, dolazite i predstavljate onu ključnu poveznicu između Njemačke i Hrvatske. Nije to samo skoro 3 milijuna njemačkih turista godišnje, niti 6 milijardi eura trgovinske razmjene. To su prije svega ljudi koji čine male poveznice, male kotačiće, male dijelove mozaika koji čine jednu lijepu, veliku sliku prijateljskih, kvalitetnih i dobrih odnosa između Hrvatske i Njemačke. I zato vam želim zahvaliti na tom doprinosu svakome u svojoj domeni,
Želim zahvaliti našem veleposlaniku, naravno i ministru i bivšem veleposlaniku. Kad je Gordan došao u vladu, prvih 6 mjeseci bilo je bei uns in Deutschland. Onda je tek pisao na temu. Tako da, da smo se mi jako veselili tom jednom iskrenom i vezanom pristupu na ovu zemlju, koje su stvari dosta uređene, predvidljive i imate kalendar događaja dosta mjeseci unaprijed. Mi se još polako uhodavamo da to tako bude i kod nas. Ali mislim da svakim korakom, sve dubljom integracijom u Europsku uniju, usvajanjem standarda, većim gospodarskim standardom, boljom socijalnom situacijom, uređenijom pravnom državom, i Hrvatska kroči upravo tamo gdje vi živite svaki dan. I to je ono što je važno, i upravo ta jedna kultura djelovanja, rada, života, poštovanja i prema drugome, ali i prema institucijama države i pravnom poretku, vrlo je važna da bude i dio našeg određenja, našeg funkcioniranja. To su naše ambicije za hrvatsko društvo 4. desetljeća, u kojem smatram da ćemo i našim naporima ili ovom sinergijom tih velikih financijskih sredstava o kojima govorio Zdravko, koje smo zaista osigurali, omogućiti da dosegnemo onu razinu razvoja koja je prosjek Europske unije, koja je slična u zemljama Srednje i Istočne Europe, i tako nadoknadimo one godine, a to je prije svega 90. godine, kad su se druge zemlje Srednje i Istočne Europe brzo prilagođavale zapadnim demokracijama, a naš je put bio nešto usporeniji. I zato vjerujem da ćemo, kad prođu tih prvih 15-17 godina članstva Europske unije, pogledati i okrenuti se kako je Hrvatska bila prije 2013. i kako će izgledati 2030. Tek tad ćemo u miru moći rezimirati sva ona postignuća i koristi koje nam je to članstvo donijelo, a naravno vodeći pritom računa o našem identitetu, našoj kulturi, našoj povijesti, našim vrijednostima, svemu onome što nas povezuje, uz naravno nezaobilaznu ključnu ulogu crkve u Hrvata, koja je održala hrvatski narod i koja ga je vezala sva ova stoljeća, bez obzira koliko nam je teška i burna prošlost bila. Sada smo riješili sve ono što je glede nacionalnih interesa za nas ključno. Želimo pomoći našim Hrvatima u Bosni i Hercegovini, da se i tamo njihov položaj ustabili, da budu u potpunosti ravnopravni sa ostalim konstitutivnim narodima i svim drugima koji tamo žive, na jedan konstruktivan način, suradnjom, dogovorom, argumentima, s potporom cijele zemlje, jer to je jedini dugoročni pravi put kako Hrvati i svi drugi koji žive u Bosni i Hercegovini mogu biti zadovoljni. S tim na umu, zahvaljujem vam svima na dolasku, jako cijenim da vas se u sredini tjedna toliko puno okupilo, i veselim se razmjeni mišljenja i ponekoj kritici, da budemo još bolji ako se to može. Ja mislim da se uvijek može. Hvala vam lijepo.